Evo, može, samo se pozdravljam, evo može prvo pitanje, znači, nevezano za ovo, jeste li zapošljavali ljude u SOA-i koji su pali sigurnosnim provjerama? Ajde ovako da vam kažem, nikad ništa nezakonito nisam učinio. Dakle, ono što smo učinili, učinili smo u dogovoru sa jednim drugim tijelom državne uprave. Prema tome, i mislim da je to i utvrđeno tamo u nadzoru, ali ne bih dalje, o tome, niti želim pričati o tome šta služba radi, jer bi bio jako loš profesionalac i bivši ravnatelj SOA-e da sad pričam šta je i zašto služba radi. Uglavnom, podcrtavam, ništa nezakonito nije načinjeno, tada je bila potreba da se to učini. Ovo što danas, odnosno jučer, gospoda izvode, dakle, jedno nelegalno okupljanje radne skupine koja je bila dole kao u nekakvom nadzoru, bez da ih sazove predsjednik tog radnog tijela koji je ujedno i predsjednik odbora, gospodina Mire Tuđmana, bez da je na tom sastanku nazočan i tajnik tog odbora. Dakle, to je jedna neformalna skupina u kojoj su u većini bili članovi SDP-a, koji sad za predizborne svrhe, da bi malo zamaglili ove probleme koje imaju sa Linićem, koje imaju sa svojim neradom, nesposobnošću i tako dalje, zamaglili predizbore i bacili, rekao bih, izmislili nekakvu aferu kojom bi se mediji i narod zabavljali sljedećih dana do izbora. Međutim, to im neće naravno uspjeti, jer naprosto nema osnova za to. Ono što su oni napravili u Saboru jučer je vrlo upitno. Ne znamo kako bi definirali uopće to što su oni napravili. Sigurno udar na jednu demokratsku proceduru, blago rečeno, i to u tijelu koje stvara zakone, u zakonodavnom tijelu. Mi smo danas uputili gospodinu Leki i zapravo zahtjev da u buduće spriječi i da ne dopušta da se takve stvari događaju. De facto da se dio jednog radnog tijela, dio odbora za nacionalnu sigurnost i unutarnju politiku zapravo instrumentalizira za nekakve stranačke predizborne potrebe. To je katastrofa. Dok sam bio ravnatelj SOA-e, niti jedna informacija nikad nije curila van, niste znali imena naših djelatnika, ništa niste znali. I logiku tog posla treba znati i treba u nju proniknuti. Ona nije za dnevnu uporabu, ali otkad su oni na vlasti, sve je na cesti, sve je na ulici, sve je u mediji. Prema tome, to treba prekinuti. Upravo to bi vas i pitao, sad upalo s nas imena određenih kćeri i rodinskih veza, nekoga koja je u SOA-i, ali što nije to došlo iz vaših krugova, konkretno kćera od gospodina Tatalovića i drugih? Ne bih to uopće komentirao. Mi smo to čuli, nije moj da to komentiram, ali ako treba, pa nek se nadzor proširi i na tu vrstu i na taj dio, dakle, provjera zašto, kako, kakve su provjere i tako dalje. Prema tome, ja doista ne bih komentirao, jer u ovom momentu ja ne znam da li je to istina. Može pitanje, opet vas nije bilo na aktualstvu sada, kako to? Bilo me je sat i pol vremena, kako sam, ne mogu se klonirati, ne mogu u isto vrijeme biti na dva mjesta, vidite, sad sam ovdje, pa mislim da je to logičan odgovor, jel? Jako mi je važna ova obljetnica, na današnji dan prije 92 godine je rođen dr. Tuđman, otac suvremene Hrvatske države, i ja sam morao biti ovdje kao čovjek koji u konačnici i četvrti predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, stranke koju on stvorio, on uživa i rekao bih naš respekt, poštovanje, mi smo sljednici njegovog velikog političkog djela i zato sam ovdje. Ste mogli ovdje malo kasnije doći tamo? Ma nemojte, molim, dajte, gledajte. Tu sam, na važnom mjestu, ovo je moj program, ovo je moj posao, dragi gospodine. Ja vodim stranku i kad nisam u Saboru, radim za stranku koja djeluje u Saboru. Prema tome, pustimo te jeftine, rekao bih, male, lagane podmetaljke koliko sam ja u Saboru. A borba premijera na aktualnom satu? Pa, gledajte, naše iskustvo je da premijer nema šta reći, odnosno da se njegovi odgovori svode na to da ide na personalno vrijeđanje, da ide na osobne obračune, što nije dobro. Mi ne tražimo to od premijera, mi tražimo konkretne odgovore na čitav niz gorućih problema i pitanja koje se danas zapravo postavljaju pred svakog građanina Republike Hrvatske. Vi morate znati da građani žive sve lošije i lošije, a on tamo prvi plan stavlja, dakle, obračune i svađa sa pojedincima, pa sad već i unutar svoje stranke, unutar koalicije. Mi smo htjeli danas
dakle, više pitanja postaviti ministrima, ali dok sam bio tamo tih sat i pol vremena, ni od njih nismo dobili nekakve konkretne odgovore. Naravno, pa mislim, rezultat njihovog rada, njihovog promišljanja jest i ova teška situacija u gospodarstvu. Prema tome, gledajte, ništa se ne dobija ako njega pitate osim svađe. Mi nismo ta razna, naprosto ne želimo. Evo, sad imamo iskustvo s njim, vidjeli smo, probali smo ovako, probali smo onako, odgovora nema. Ali lako sa to što on nama ne da odgovore. On je dužan odgovore hrvatskom narodu i građanima zašto svakim danom žive sve lošije i lošije. Evo, samo još vezano za ovo, pa gospodin Tuđman je komentirao da se konkretno radi o 7 osoba, ali ja sam htio prijatelj da možete sad dalje na njoj govoriti. Radi li se o slučajevima u kojima su osobe direktno zapošljavane u SOA-i kako bi se zaobišao natječaj? Vi sad mene, ne, gledajte, vi sad mene pitate da vam ja da vam kažem šta je radila služba, ja vam to ne mogu reći. Ja samo mogu reći da ništa nezakonito nije načinjeno, a sve što je načinjeno je da je napravljeno i načinjeno nakon sporazuma dva tijela državne uprave, Ministarstva financije, odnosno carine i nas. I to je točka. Nemojte od mene to tražiti, ja nisam pripadnik ovog establishmenta koji izvrće papire i koji ih plasira u novinu i u javnosti. Hvala.